Umag Tennis Academy sa ponosom će predočiti juniorima nagrade koje bi trebali oni kao budućnost tenisa biti naši gosti, pripremati se za buduće pobjede i nadamo se i za budući Grand Slam barem. Ana, čestitam i želim puno sreće, uspjeha i zdravlja. Evo, stvarno je lijepo, zahvala bih se na pozivu i evo, nadam se uskoro i vratiti i pripremiti za koji turnir. Čestitam. Hvala. Stvarno super, i tereni su bili super, lijepo vrijeme i evo, meni je ovo jedno od mojih omiljenih mjesta za provod i za treniranje.